Evo, sve vas lijepo pozdravljam, s obzirom na jučerašnje događaje, red je da vam se danas i obratim. Naime, kada sam ulazio u političku arenu, znao sam da neće biti lako, međutim, iznad svega ponosan sam što sam imao priliku služiti domovini kao član hrvatske vlade. Hrvatska raste i Hrvatska se razvija i hrvatsko gospodarstvo raste trenutno najbrže u Europskoj uniji, usprkos svim onim zlim jezicima koji su govorili o propasti, o recesiji i o tome kako Hrvatska nema šanse. Mi smo krizu iskoristili kao priliku te smo pokrenuli transformaciju energetskog sustava, aktivirali smo geotermalni potencijal Hrvatske, osigurali smo rekordna sredstva za obnovu, energetsku obnovu i ulaganje u energetsku efikasnost, postavljanje solara. Također našli smo gospodarstvenicima iz modernizacijskog fonda na raspolaganje stavili 1 milijardu eura kako bi ulagali u povećanje konkurentnosti. Posljednjih nekoliko godina Hrvatska bilježi rekordne strane direktne investicije i to je jako važno i iz toga je vidljivo da Hrvatska postaje još atraktivnija investicijska destinacija. Moram istaknuti da sam ponosan što sam sudjelovao u svim tim projektima, a sve te stvari koje sam nabrojao utječu i na povećanje standarda života naših građana, čine našu domovinu još sigurnijom i ono što je najvažnije, to su stvari koje ostaju. Što se tiče ove situacije, ono što ću vam danas reći je da mi je dužnost ne biti teret niti hrvatskoj vladi, niti hrvatskoj demokratskoj zajednici, a ono što je najvažnije, niti hrvatskoj državi kojoj sam imao prilike služiti kao ministar i kojoj ću u budućnosti služiti kao profesor na ekonomskom fakultetu. A što se tiče medijskih natpisa od jučer, komunikacije prema novinaru, komunikacije prema medijskoj kući, kao i poruka koje su jučer objavljene, o tome nisam ništa znao, ali preuzimam političku odgovornost. Što se tiče natpisa o mom dojučerašnjem savjetniku, gospodinu Lovrinčeviću, inače jednom od najimućnijih i najostvarenijih ljudi u našoj domovini, koji je cijeli život proveo u gospodarstvu i na tržištu, da se on upuštao u tobožnje sitne dilove i te tražio novac, meni to zvuči vrlo nelogično i iskreno ću vam reći da u to ne vjerujem. Međutim, sve što se dogodilo je mene dovelo u situaciju da preuzmem političku odgovornost, jer niti jedan pojedinac, niti jedna osoba nije važnija od države. I ni na koji način ne želim ugroziti sve ono dobro što ostavljam u Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja, sve ono dobro što ostavljam u vladi. Također, čast mi je bila služiti hrvatskoj vladi i hrvatskoj državi, a i svim našim sugrađankama i sugrađanima, a svim mojim kolegicama i kolegama u vladi, svim zaposlenicima Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja, i svima vama, poštovani novinari, želimo se zahvaliti na suradnji i zaželiti vam svako dobro u budućem radu, a kako ulazimo u ovo blagdansko vrijeme, vama i svim vašim obiteljima želim čestiti blagoslovim Božić i svako dobro u Novoj godini.